Topljenje ledenog sloja, ekstremne vremenske prilike, klimatske promjene, povećanje razine mora, izumiranje nekih životinjskih vrsta. Sve su to posljedice globalnog zatopljenja, uzrokovanog povećanjem koncentracije stakleničkih plinova u atmosferi. A za njih je odgovoran čovjek. Danas je potpuno jasno da nema poboljšanja uvjeta života na Zemlji bez zajedničkih nastojanja svih. Svi smo naime odgovorni za sadašnjost i budućnost našeg planeta, naše domovine i naših gradova. Vrijeme je da nešto poduzmemo. Najveći potencijal za smanjenje potrošnje energije je u sektoru zgradarstva, koji je odgovoran za više od 40% ukupne potrošnje energije u Europskoj uniji. I u Hrvatskoj je energetska efikasnost prepoznata kao strateški interes, što je jasno iskazano Strategijom energetskog razvitka Republike Hrvatske te Zakonom o energiji, krovnim dokumentom kojim su uređeni odnosi u energetskom sektoru. Kreiranje nacionalne energetske politike i odgovornost za provedbu Strategije energetskog razvitka Republike Hrvatske u nadležnosti je Ministarstva gospodarstva, rada i poduzetništva. Ministarstvo gospodarstva, rada i poduzetništva u svakom slučaju je zaduženo za kreiranje nacionalne politike, a isto tako ima odgovornost u stvaranju energetske strategije, a pogotovo u praćenju provedbe energetske strategije koje donosi Hrvatski sabor, odnosno Vlada. Tu valja svakako naglasiti da smo nedavno zajedno sa projektom koji provodimo zajedno s UNDP-om, dakle poticanje energetske učinkovitosti, pokrenuli izradu master plana energetske učinkovitosti, koji je prvi takav sustavni dokument koji definira politiku Republike Hrvatske. Ono što je isto tako važno, da istovremeno, s obzirom da i lokalna zajednica i regionalna ima određene odgovornosti u energetskoj politici i sprovođenju te politike, pokrenuti zajedno jedan projekt da se uvodi isto tako gospodarenje energijom, sustavno gospodarenje u zgradama i objektima koji su u vlasništvu bilo lokalne ili regionalne samouprave, znači bilo gradova, općina ili županija. I na kraju, ali nikako najmanje važno, moramo reći da je poboljšanje energetske efikasnosti u svijetu, Europi, a i u Hrvatskoj prepoznato kao najbolji način borbe protiv klimatskih promjena, čijim posljedicama svakodnevno svjedočimo. Toj se borbi, ratificiranjem Kyotskog protokola u travnju 2007. godine, priključila i Hrvatska. Tim činom prihvaćena je obveza smanjenja emisije stakleničkih plinova za 5% u odnosu na 1990. godinu, u razdoblju od 2008. do 2012. godine. Važno je još jednom napomenuti da veliku ulogu u ostvarivanju postavljenog cilja imaju i jedinice lokalne samouprave, to jest županije i gradovi, jer se u njihovom vlasništvu nalazi većina javnih zgrada u Hrvatskoj. Uz zaštitu okoliša i održivost, sustavnim gospodarenjem energijom ostvarujemo i znatne financijske uštede na troškovima za energiju. SGE je kontinuirani proces kojem je cilj poboljšanje energetske efikasnosti te održivo gospodarenje energetskim resursima na lokalnoj i regionalnoj razini. Sustavno gospodariti energijom znači pratiti potrošnju energije tako da u svakom trenutku znamo gdje trošimo energiju, kako trošimo energiju, koje energente trošimo, koliko energije trošimo i koliko nas to stoji. Kao alat za kontinuirano prikupljanje i analizu podataka o potrošnji energije u gradu ili županiji, EE Team koristi informacijski sustav za gospodarenje energijom. ISGE je računalni program kojim se može pristupiti putem interneta, te omogućava pohranjivanje i pristup informacijama o potrošnji energije u pojedinoj zgradi ili ukupno u gradu s bilo kojeg računala s internetskim priključkom. Pilot projekt uvođenja sustavnog gospodarenja energijom uspješno se provodi u gradu Sisku.
Projektom je obuhvaćen nadzor nad potrošnjom energije u više od 50 gradskih zgrada, što uključuje osnovne škole, vrtiće, sportske objekte, objekte u kulturi i druge javne zgrade. Ozbiljnost grada Siska u provođenju projekta sustavnog gospodarenja energijom javno je deklarirana posebnom izjavom o politici energetske efikasnosti i zaštite okoliša grada Siska. Dodatni poticaj za prihvaćanje i provođenje projekta u gradu bili su želja grada da djelovanjem Ureda za gospodarenje energijom smanji troškove vezane uz potrošnju energije. Zatim, uz smanjenje troškova željeli smo smanjiti emisiju štetnih plinova u okoliš. Uz nadzor nad potrošnjom energije u vlastitim zgradama, otvaranjem infocentra za energetsku efikasnost građanima smo zapravo pružili veliku priliku, veliku mogućnost besplatnog informiranja. Infocentar za energetsku efikasnost je proširenje projekta SGE u gradovima, uslugom prema građanima. Usluge EE infocentra su besplatne i namijenjene su svim zainteresiranim građanima koji žele poboljšati efikasnost potrošnje energije u svom domu. Osnivanjem EE ureda i instalacijom ISGA u gradovima i županijama dobivamo mogućnost nadzora potrošnje energije i trenutnog pristupa bitnim podacima. Time se olakšava planiranje budžeta i omogućava pravovremena reakcija na prekomjernu potrošnju energije. Sisačko-moslavačka županija jedna je od prvih županija u kojoj je započeta suradnja s malim gradovima na provođenju projekta SGE-a. U sklopu projekta sustavnog gospodarenja energijom u Sisačko-moslavačkoj županiji formirali smo ured za energetsku efikasnost kojim je cilj praćenje utroška energije i analize tih troškova u zgradama koje su u vlasništvu Sisačko-moslavačke županije. Obzirom da na području županije postoje i gradovi koji imaju u svom vlasništvu manji broj zgrada, koji nemaju previsoke troškove energije i kojima nije isplativo da oforme vlastite urede, Sisačko-moslavačka županija će kroz svoj ured za energetsku efikasnost pratiti i analizirati njihove troškove i pomagati im da što prije implementiraju model energetske efikasnosti. Ukoliko se prilikom interpretacije rezultata analize prikupljenih podataka uoči netipična potrošnja, tada EE tim identificira mogući uzrok te predlaže konkretne mjere za uklanjanje problema. Ponekad to podrazumijeva i razvoj većih projekata poboljšanja energetske efikasnosti, EE projekata, koji su pogodni i za prijavu na različite fondove radi sufinanciranja realizacije. Kao prva dva realizirana EE projekta u Sisku, u dvije su osnovne škole zamijenjene stare i dotrajale kotlovnice na loživo ulje. Projektima je ostvareno godišnje smanjenje potrošnje energije od 30%, što iznosi 350 megawatt sati u godini, a ukupni troškovi za energiju smanjeni su za 15%, što iznosi 75.000 kuna. Oba EE projekta rekonstrukcije kotlovnice na školama realizirana su u suradnji s tvrtkom HEP ESCO iz Zagreba. HEP ESCO je osnovan prije 4 godine od Hrvatske elektroprivrede za pripremu, izvedbu i finansiranje projekata energetske učinkovitosti. Projekti energetske učinkovitosti rade se po ESCO modelu, Energy Service Company model, gdje se u stvari modernizacija, obnova i rekonstrukcija postojećih objekata i postrojenja, ugrađuje se nova oprema koja je tehnološki razvijenija i koja traži manju potrošnju energije i iz uštede u energiji se vraćaju investicije. Za gradove i županije ovi projekti su interesantni zato što se vraća investicija kroz uštede i gradovi ne moraju osigurati potrebna investicijska ulaganja za obnovu svojih javnih rasvjeta i škola. Splitsko-dalmatinska županija je već u ranoj fazi provođenja projekta sustavnog gospodarenja energijom započela s primjenom mjera energetske efikasnosti i to zamjenom prozora na zgradi županije. Splitsko-dalmatinska županija je prepoznala prednost ranog uključenja u projekat sustavnog gospodarenja energijom. Aktivnostima koje provodimo u našoj zgradi želimo građanima dati primjer da ono što njima savjetujemo i sami provodimo. Splitsko-dalmatinska županija i grad Split su također primjer suradnje između velikog grada i županije na uspostavljanju energetskog ureda i EE infocentra. Grad Split kao najveći grad u županiji će također u suradnji sa Splitsko-dalmatinskom županijom i Dalmatinskom
energetskom agencijom provoditi aktivnosti na projektu sustavnog gospodarenja energijom u gradu Splitu, pa će tako jedna od prvih zajedničkih aktivnosti biti otvaranje infocentra energetske efikasnosti za građane Splita i cijele županije. Provedeni pilot projekt SGE-a u gradu Sisku pokazao je izvrsne rezultate, a potaknuti uspjehom projekt su prihvatili i drugi gradovi. Kako bi se sa sustavnim gospodarenjem energijom započelo u svim županijama i gradovima u Hrvatskoj, u sklopu master plana energetske učinkovitosti predviđa se provođenje projekta sustavnog gospodarenja energijom u gradovima i županijama u Hrvatskoj. Neki od očekivanih rezultata provođenja projekta SGE-a su smanjenje potrošnje, a time i troškova za energiju, smanjenje štetnog utjecaja na okoliš, uspostavljanje organizacijske strukture za sustavno gospodarenje energijom, lakša dostupnost informacijama o trenutnoj potrošnji energije, čak i na dnevnoj razini, kroz formiranu bazu podataka SGE-a, bolja komunikacija s građanima kroz EE infocentre. U županiji će biti uveden izravan model SGE-a, a u gradovima će se, ovisno o parametrima, ili izravno gospodariti energijom, ili će gospodarenje preuzeti županijski EE ured. Sustavno gospodarenje energijom već je započelo i zaočekivati je da će se u ovaj projekt ubrzo uključiti svi naši gradovi i sve županije. Na taj način Hrvatska će postati primjer odgovornosti, brige za budućnost novih generacija i našeg planeta. Jer ne smijemo zaboraviti. Gospodarenje energijom ključ je opstanka.